Ona je Riječanka koja atletsku karijeru gradi u atletskom klubu Svetice u Zagrebu, a zbog ljubavi prema podvodnoj arheologiji koju studira, ali i onoj životnoj ljubavi, često otrči do Zadra. Šalimo se, no vjerujemo da bi to mogla, jer trčanje je ono što je trenutno najveća preokupacija, i to ono na duge staze. Atletikom sam se počela baviti 2014. godine, a maraton treniram nekih godinu dana. Inače sam se prije bavila orijentacijskim trčanjem, tako da je to ipak nekakve temelje dalo. Kao mala sam se zaljubila u orijentacijsko trčanje. Kad sam se nekako prestala time baviti, prešla sam na atletiku i nekako sam postizala neke sve bolje i bolje rezultate i jednostavno me to uče. Želim izvući svoj maksimum. Niže sjajne rezultate, iako je do sada istrčala tek 3 maratona. Prošle godine zagrebački, potom ovog proljeća u austrijskom Linzu na kojem je ostvarila normu i plasirala se na svjetsko atletsko prvenstvo u Londonu. Ondje je nedavno trčala i svoj 3. maraton. Ušla sam u olimpijski program, međutim još je moram potvrditi prije olimpijade, tako da trebam nastaviti trenirati i nadam se da ću trčati maraton još u boljem vremenu. Čini se da je upravo rezultat ono što ju motivira, jer nekih posebnih motivacijskih misli nemam. Na treninzima, ako je nešto lagano, onda mogu razmišljati o svemu i svačemu, ako trčim s nekim mogu pričati. A kad su neki ozbiljniji treninzi, nekakav tempo ili nešto, onda uglavnom razmišljamo o treningu, o tome što trčim. Što se tiče utrke, pogotovo maratona, tu svašta prolazi kroz glavu, uglavnom vezano za ritam, za utrku, kilometre i kako ću doći do kraja. A kada ne trči, Nikolina razmišlja o podvodnim svjetovima iz prošlosti, jer arheologija je još jedna njezina ljubav. Trenutno sam na prvoj godini poslije diplomskog doktorskog studija arheologija istočnog Jadrana na Sveučilištu u Zadru. Inače se bavim podvodnom arheologijom i to mi je nekako najzanimljivije. U budućnosti bi željela nekako pokušati spojiti prapovijest i podmorje, znači baviti se, istraživati nešto iz prapovijesnog razdoblja što je pod morem. No sada je ipak najviše usmjerena na sport i svoja sportska dostignuća. Zapravo je dosta teško raditi i trenirati, raditi bilo koji posao i trenirati na ovakvoj razini, znači trenirati 2 puta dnevno, a da se postignu nekakvi kvalitetni rezultati, i iz tog razloga sad trenutno niti ne radim. Odnosno nisam dobila stalni posao u struci i došli su rezultati u maratonu, tako da ću sad na neko vrijeme zapravo arheologiju staviti u drugi plan i pokušati dati sve od sebe u sportu. A postoji još nešto što je Nikolina već pomalo ostavila po strani zbog sporta i arheologije. To je ljubav prema glazbi. Završila je osnovnu i srednju glazbenu školu i, kao što čujete, baš lijepo svira klavir. A zapravo, kada se sve zbroji i oduzme, Nikolina Stepan je jedna svestrana djevojka koja u svim područjima svoga zanimanja jednako uspješno plovi, ili bolje reći trčim.